Štovani Brčaci i ostali prijatelji, donosimo vam pozdrav od svih Brčaka koji žive i rade u Beču, a posebno od brčanskih Hrvata. U Beču se na privremenom radu nalazi 30.000 Hrvata, većinom iz Bosne i Hercegovine, posebno iz Posavine, a najviše iz Svila Brčkog distrikta. Oko 7.000 brčanskih Hrvata živi i radi u Beču i okolici. Isto toliko koliko je ostalo da živi u Brčkom distriktu. S pravom se nam zamjera da smo pasivni, da nije stalo do našeg dobrog kraja, do opstanka Hrvata u Posavini. Stvarno je grijeh i sramota da nas ima, a nema. Kako je jednom prilikom rekao Anto Šarčević, Baja, predsjednik ogranka HNV-a u Beču. Motiviran i grižan savjesti nekolicina aktivista je odlučila da uloži svoj trud i umjeće da probudi uspavane brčanske Hrvate u Beču. Osnovan je ogranak Hrvatskog narodnog vijeća u Beču. Registriran je zavičajni klub brčanskih Hrvata pod nazivom Kultursportverein Brčko distrikt. Organizirani su skupovi Hrvatskog narodnog vijeća. Pružena je pomoć od lokalnih izbora i prije 2 mjeseca smo počeli sa osnivanjem folklorne sekcije. Obitelj Pejković, vlasnici renomiranih sala za svadbe Casablanca u Beču, koji su pod podrijetlom iz Gredice, su nam ustupili za nedeljne probe bez ikakve naknade i luksuznu salu koja može primiti do 600 gostiju. Kolo učitelj Mato Stjepanović pun entuzijazma je prenosio svoje 20-godišnje iskustvo na Hrvate srednje Posavine, žene kulturnog dana i blaga brčanskog kraja. Odziv je bio više nego prijatan, kada je naša akcija dočekana kao kap vode na vrelog gvožđa. Prvoj probi folklora se odazvalo preko 200 Hrvatica i Hrvata, ne samo iz Brčkog distrikta, već iz cijele Posavine. Nakon kratkog vremena su probe folklora postale toliko popularne i omiljene da su ta druženja prerasla u mala sjela srednje Posavine, jer se na njima okupilo 400 posavljaka. Sve više Hrvatica i Hrvata nam se pridružuje, jer cijene naš trud. Kulturno-umjetničko društvo brčanskih Hrvata Rubina Beč broji već 120 aktivnih igrača. Počeli smo sa osnivanjem dramske sekcije, sportskog kluba, muzičke sekcije, čiji je cilj otkriti talente i osnovati muzičku grupu sa pratećim vokalima i koreografijom plesačke grupe. Pozitivno smo iznenađeni jer se sve naše vizije ostvaraju prebrzo. Nakon samo 2 mjeseca od osnivanja puta dobili smo pozive za 2 nastupa, a nemamo ni rubina. Nikakvu financijarsku potporu nismo ni od koga dobili. Naša riznica je prazna. Ali svejedno i pored svih tih početnih poteškoća mi smo ponosni i sretni. Mi smo tijelom i životom u Beču, ali naša su srca ovdje sa vama. Čak i naša omladina i naša djeca njima je već dojadio život u tuđini u Velegradu. Neću vas zaboraviti ni ostaviti u ovim delikatnim vremenima. Svima ćemo ti pokazati da u Brčkom distriktu ne živi samo 7.000, već 22.000 Hrvata, koliko nas je bilo i 1992. metropole, koja se ponosi kulturnim, nacionalnim i narodnim blagom srednje Posavine. Hvala na pažnji i gostoprimstvu.